Najučitiji simboli Božića su jaslice, božićna drvca i božićna pšenica. Koje je zapravo njihovo značenje? Prvo ćemo krenuti s jaslicama. Jaslice vežemo uz svetoga Franju Asiškoga. Naime, on je pred Božić 1223. posjetio mjesto Grečo i tamo je posjetio svoga prijatelja Ivana, čovjeka plemenita roda i još plemenitije duše. Franjin životopisac Toma Čelanski pripovijeda kako je sveti Franjo pozvao prijatelja Ivana k sebi i rekao: ako želiš da slavimo Isusovo rođenje u ovom mjestu, odi i pripremi što ti kažem. Htio bih prikazati dijete rođeno u Betlehemu i na neki način tjelesnim očima vidjeti nevolje u kojima se našao lišen onoga što je potrebno novorođenčetu, kako je bio smješten u štalu i kako je ležao na slami među volom i magarcem. Čim je to čuo, vjerni i pobožni prijatelj spremno pođe u određeno mjesto pripraviti sve što je potrebno prema želji sveca. I dođe dan savršenoga veselja, vrijeme klicanja. Za tu prigodu ovdje su sazvana mnoga braća iz različitih krajeva. Muškarci i žene dolaze veselo iz obližnjih kuća, noseći svatko prema svojim mogućnostima svijeće i baklje da rasvijetli onu noć u kojoj na nebu zasjala sjajna zvijezda koja obasjava sve dane i sva vremena. Na kraju dolazi Franjo, vidi da je sve postavljeno prema njegovoj želji i blista od radosti. Sada se uređuje štala, u nju se unosi slama, uvode se vol i magarac. U tom dirljivom prizoru blista evanđelska jednostavnost, slavi se siromaštvo i preporuča se poniznost. Grečo je postao novi Betlehem. Toma Čelanski nadalje piše: svetac je ushićen pred jaslicama, prepun uzdaha, ustreptala duha i neizrecivo radostan. Potom svećenik svečano slavi Euharistiju nad jaslicama, a on sam uživa dotad nikad doživljenu utjehu. Franju odijen u đakonsko ruho jer je bio đakon i zvonkim glasom pjeva sveto evanđelje. Onaj snažni, slatki, jasni i titrajući glas sve obuzima nebeskim željama. Potom propovijeda i slatkim riječima narodu doziva usjećanje siromašnoga novorođenoga kralja i gradić Betlehem. Kad je želio imenovati Isusa Krista, ražare nebeskom ljubavlju nazivao ga je često betlehemskim djetetom. A ono Betlehem izgovarao je usta punih glasa, a još više blagog osjećaja, čiji je zvuk nalikovao blejanju ovce. I svaki put kad bi rekao betlehemsko dijete ili Isus, prilazio jezikom po usnama kao da kuša i zadržava svu slatkoću tih riječi. Čelanski zaključuje: tu se obilno očituju darovi svemogućega. Jedan od nazočnih kreposni čovjek ima čudesno viđenje. Učinilo mu se da neko beživotno dijete leži u jaslama, a Franjo mu se približi i probudi ga iz toga dubokoga sna. Čudesno viđenje nije bilo protivno činjenicama, jer je zahvaljujući njemu, svome sluzi svetom Franji, dječak Isus koji je bio zaboravljen u mnogim srcima, uskrsnuo, a spomen se na njega duboko utisnuo u njihovo pamćenje. Po završetku toga svečanog bdijenja, svi se vratiše kućama puni neizrecive radosti. Evo, upravo Toma Čelanski nas je izvijestio o tome kako su napravljene prve žive jaslice i kako su zapravo, pored vola i magarca, zapravo oltar sami bile te žive jaslice, a euharistijski Isus ono dijete koje leži u jaslama. Evo, upravo u spomen na taj događaj kojem uskoro slavimo do godine 800. godišnjicu, duboko se usjekao u običaj nas katolika, u božićne naše običaje koje evo svi njegujemo. Što se tiče božićne pšenice, ona je u ovo vrijeme zime, u vrijeme prirodnog mrtvila, simbol života, novoga života i njegove obnove, simbol plodnosti. Svojim zelenim izgledom daje nadu da usred zimskog mrtvila, snijega, leda, daje nadu da će doći novo vrijeme, vrijeme plodnosti. I u tradiciji je i kao blagoslov ljetine, a ujedno je ukras evo i naših domova i naših crkava. Običaj je da se sije obično na blagdan Svete Lucije 13. prosinca, negdje
i na svetkovinu bezgrešnog začeća 8. prosinca, negdje čak i na svetu Barbaru 4. prosinca. Što se tiče božićnog drvca, ono vuče svoje korijene iz Njemačke, a njegovo korištenje uz Božić, uz blagdan Božića, pratimo već od 16. stoljeća, gdje se u ljetopisu Bremenskog ceha iz 1570. godine navodi kako je mala jela ukrašana jabukama, orasima, datuljama i ostalim voćem o Božiću. Početkom 19. stoljeća običaj je postao popularan među plemstvom i proširio se evropskim dvorovima, pa čak i do same Rusije. I kod nas se oko 1850. godine počinje pojavljivati običaj ukrašavanja božićnog drvca, na što su utjecali upravo ta njemačka tradicija i tadašnji prostorno-politički odnosi. Čak i prije širenja toga običaja kićenja božićnog drvca, kršćanski su domovi na Badnjak bili ukrašavani cvijećem, lovorikama, plodovima, ostalim zimzelenim biljem i zato su bila najčešće zadužena djeca koja bi ujedno bila i nagrađena tim plodovima. Znamo da se u kuću na ognjište unosio i ložio Badnjak koji je gorio svu noć na ognjištu. U početku su se uglavnom kitila bjelogorična stabla, međutim kasnije čestim pošumljavanjem koriste se evo sada crnogorična zimzelena stabla, koja evo opet kao i pšenica simboliziraju unatoč ovome mrtvilo, zelenilo, život, nadu novoga života. Evo, toliko o najčešćim božićnim simbolima. Evo, koristim priliku da vam svima unaprijed zaželim sretan i blagoslovljen Božić, vaš Stipan Klarić.